Članovi ove složene i radišne podružnice umirovljenika svojim nam primjerom praktično pokazuju kako za sreću, ugodno druženje i puno plesa, smijeha i zabave nije potrebno mnogo. Samo malo glazbe, neki prostor i puno dobre volje. Ja sam pridružen član umirovljenika i evo s njima se veselimo, radimo nove ples, vježbamo novi svaki puta nekakav novi ples i tako. Uglavnom, evo ovdje je mjesto dobre zabave i plesa, kao što vidite. Vidjeli, jesmo, zaista divna stvar. Koliko dugo im je trebalo da se pripreme? Niti dva tjedna. Od toga možda u ta dva tjedna smo tri puta bili, se našli po sati pol, jer to su vam vrhunski plesači, njima samo pokažete korake. Koliko ih ima? U Trnskom vam ima 110 ili 120 aktivnih članova, to bi morala mamu baš pitati, ali inače svakodnevno se ljudi pridružuju, nekad na plesu ima 50 ljudi, nekad 70 ljudi, kako koja plesna pride i kako koja tematika, jel? Ovoga puta održano je najslađe natjecanje za najbolju palačinku. A što se mora biti palačinka da bi bila najbolja, pitali smo stručni žiri. Pa treba biti rahlo, ali mislim da domaćice već od oka osjete, mislim pod rukom osjete kad mjese i od oka se vidi ta tekstura i treba imati ruku, dobru tavu i dobru ruku, eto. Što je danas presudilo? Ne znam, danas je okus ove četvrte presudio, definitivno ruši stogu, četvrta ruši stogu, ali vjerujem isto da su to godine iskustva i prakse i svega ostaloga, eto. Svi oni koji se žele priključiti ovoj veseloj družini mogu doći u mjesni odbor Trnsko svaki utorak od 10 do 12 sati.